Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Najljepša lica nisu ona sa savršenim osmisima. Najljepša lica su ona u njihovom osmihu, u kojima se čitaju suze, tuga, samoća, gubici, negativnosti, zaborava, odustajanja, padova, nevoljeni i rane. Sve prihvaćeno bez boli. Budi izliječen. Samo sa osmijehom. Osmijeh ne prekriva, on obasjava. Ožiljci se ne kriju, oni se njeguju. Najljepša lica su srca, baš kao i tvoje srce. Čekat ću te izvan svijeta, gdje stvarnost postaje magija. Čekat će te tamo, gdje mrža postaje ljubav, gdje se suze pretvaraju u sunce. Čekat će te tamo, gdje osjećaji postaju snovi, gdje si zauvijek ostavio ponos. Čekat ću te tamo gdje moje srce više nikada neće patiti i nikad biti razlomljeno. Veliki pozdrav!